Više od 55 tisuća obitelji u dužničkom je ropstvu, na rubu egzistencije. I to sve zbog duga u švicarskom franku. Mislim da postoji volja da se ljudima uistinu pomogne koji su ušli takve financijske probleme. A mi znamo kako vlade rade, da im samo događaj donose bodove. Vlada je odjednom iznašla rješenje koje su mnogi iščekivali. Ministar financija Lalovac navodno planira na idućoj sjednici vlade predstaviti posebno zakonsko rješenje kojem bi se omogućila svim građanima zaduženima u švicarskom franku konverzija, odnosno pretvaranje kredita u eure. Sa svim srcem pozdravljamo tu mjeru da se umanji glavnica svim našim članovima. Zašto? Zato jer je glavnica najveći problem u tim kreditima i ono što je važno spomenuti, što je, dakle, mi zakon nismo vidjeli, ali u najavi koji je bio jučer u medijima, dakle, stoji da će se svi krediti u francima, dakle, svi, što je jako važno, vratiti u eure, konvertirati u eure. Inače, trošak konverzije kredita u eure u cijelosti bi snosile banke, a država bi im to kompenzirala kao poreznu olakšicu. Zašto se ovakve mjere nisu planirale ili donosile ranije, udrugu Franak to ne zanima. Bitno da svi socijalno ugroženi građani iz ove priče izađu zadovoljni. Bio je otpor banaka i gledajte, ne ulazimo u to zašto nije. Ajmo sad, nadamo se da je taj problem konačno riješen, a nema tu sad zlih nikakvih namjera, da sad mi nekako optužujemo. Dakle, nadamo se da ćemo biti svi u konačnici zadovoljni. Iz udruge Franak naglašavaju kako još nisu upoznati s informacijama što je s kreditima koji su otkazani i što je s onima koji su u švicarskim francima otplatili dug. Svi oni bi trebali biti obeštećeni. Privremeno rješenje kojim je vlada fiksirala tečaj franka istječe krajem siječnja iduće godine. Hoće li ovaj prijedlog zakona zaživjeti i olakšati živote mnogim obiteljima, vrijeme će pokazati. Šta će se na kraju desiti, to ćemo vidjeti.